I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo otvoriti jedan ljubičasti chest, mislim da se to zove Legendary chest, ali ne znam tačno, pa idemo. Što sam od toga dobio, jebote. Ne mogu da vjerujem. Pola ovoga mogu da upgrade, samo želim jer nemam dovoljno para. I sad ću ići u rat i nadam se da ću tu pobijediti jer imam dosta jaku vojsku i očekujem pobjedu. Ovaj konj je već poslao ove male kosturiće koji neće ništa uspjeti uraditi mojoj tvrđavi. Ja sam poslao trola jednog mini peka robota kako bi uništili ovu desnu tvrđavu. Sada ću poslati još bombera za njima kako bi mogao uništiti. Mislim, ne može uništiti, ali mora pokušati. I ovdje ću staviti jednu čarobnicu. Ali zaista nisu baš neke dobre stvari, nisam dobio neke dobre stvari u Legendary chestu i nisam zadovoljan sa tim. Jako sam nezadovoljan jer su stvari stvarno ni za čega što sam i dobio i nadam se da u idućem Legendary chestu ću dobiti nešto dobro, ne ovako nešto bez veze potpuno. I ovaj rat sam ja dobio, pobjedio sam. Ovaj rat sam ja dobio, kao što vidite, dobio sam 30 pokala i sve 3 krune. I jedan chest. I idemo ponovo u rat kako bi isto pobjedili. I ovdje isto očekujem pobjedu. Osim ako se ne bi desio kontraefekat, da bi on mene pobjedio, ali nadam se da se to neće desiti. Poslat ću svog najboljeg ratnika, to je mini peka, da napadne sa svom svojom snagom na tu tvrđavu desno. I on je poslao konjanika i mislim da je moja tvrđava već izgubljena. I mislim da je tačno izgubljena. Nije, ali evo sad. Izgubljena je već. Ova će i zadržavati. Vidite, Zalivik nije uspio dugo zadržati. I mislim da sam ovaj rat izgubio. Nadam se da ću... Ne, izgubio sam ga, vidiš, već sam izgubio. Nemam šta tu. I ovaj rat je izgubljen. Šta sam? Izgubio sam. Ali dobro, jedan rat sam izgubio, jedan pobjedio. Odigrat ću još jedan rat i to će biti to što se tiče ovoga videa. Idemo ponovo u rat. Po pobjedu. Dobra arena. Mislim da je to arena 2. Jest, to je arena 2. Ja ću upravo na kvartostranu poslati isto. On je poslao na jednu stranu trola, ja sam na drugu stranu svog trola poslao. I on je oduzeo više mene energije nego što sam ja njemu. Ali tako je kako je. Ovaj mini peka će pobiti sve. Sada će moje strelce pobiti sve ove kosturiće. Sada čekam da se ispuni trol da ga stavim na lijevu stranu. Moja desna tvrđava je izgubljena, to se već vidi. Šta sam rekao? Izgubljena je. Ali ja se nadam da je njegova lijeva tvrđava izgubljena i mislim da izgubljena je definitivno, to je sigurno.
Ja ću poslati bombera samo dok on ne raznese u tvrđe. Sad. Poslat ću bombera jer je bliže. Bude što bliže glavnoj tvrđavi. Ne razumijem zašto ovaj neprijatelj ne šalje vojnike. To nikako ne razumijem. Ali to je bolje za mene. To, pobjeda. Pobjedio sam. Znate ima pjesma ona što od pjevača Hule pobjednici istoriju pišu. Tako ja sad pišem istoriju jer sam pobjedio. I postigao sam svoj... Novu arenu sam dobio. I postigao sam neki cilj. Sam da... Dobit ću 3 ova. Dijamanta i 5 ovih. XP-ova. Kako mogao biti što je veći level. Evo vidite, javlja mi na Playgr da sam na većoj stopnji. I to je bilo to što se tiče ovoga videa. Hvala što ste gledali. Ostanite sa mnom u idućem videu. Idući video su mađončarski trikovi. Ćao!